ovom istraživanju koje je napravljeno na osnovu materijala koji su poslani određenim institucijama, Županija Zapadno-Hercegovačka je kao i veliki dio Bosne i Hercegovine, ona županija koja se vrlo vjerojatno trudi, ali u našim današnjim uvjetima, ja ću reći, nedovoljnim korakom da bi ono što je glavna boljka kompletnog našeg društva u Bosni i Hercegovini, korupcija, napravila određene korake kako bi zapravo napravila dobre temelje za kompletan, dobar, pravni i svaki drugi oblik djelovanja. Korupcije koja zapravo u temelju je svih onih aktivnosti, negativnih stvari koje se kao takve događaju u našem društvu i za koje vjerujem kada bi se bar u velikoj mjeri, budemo realni, dakle sama korupcija kao korupcija je tema u cijelom svijetu, u najvećem postotku kada bi se kao takve riješile, vjerujem da bi razni segmenti ovoga naše društva pa i područja ove županije krenuli u nekom boljem, pozitivnijem smjeru kada je riječ i o javnom sektoru koji bi se vrlo vjerojatno odrazio i na privatni sektor. Također, evo, ono što mogu reći, ova županija u određenim segmentima, mogu tako reći, kaska, ali je na putu ispravljanja skupa sa još jednom županijom da se određene regulative koje vrijede u ostalih 8 županija također riješe i na području Zapadno-Hercegovačke županije. Kakve su preporuke? Imate li nešto? Preporuke, pa Centar za građansku suradnju na neki način surađuje sa područjem, radi na području zapravo dvije županije, kad govorimo o brojkama 8 i 10, Hercegbosanskoj, dakle i Zapadno-Hercegovačkoj. I ono što je možda jedan od osnovnih preporuka je zapravo ta jedna opća preporuka da stvari kao takve u velikoj mjeri budu javne, transparentne, vidljive i svima dostupne. Javni sektor je kao takav javni i on bez daljega, samim tim svojim prefiksom javni, dakle mora biti dostupan svima, dakle ne može ostati ekskluzivitet pojedinih smjernica, struja, da ne kažem i drugih segmenata i činioca ovog našeg kompletnog života. I također je, evo, jedna preporuka napose kada je riječ o zapošljavanju, da se poslovi kao takvi prebace na agencije na agenciju koja na ovom području još na takav način ne djeluje kao što djeluje i u ostalim županijama. Jeste li upoznate li, ima li županija ured možda za korupciju, kome se obratiti? Taj podatak, evo, dakle, s obzirom da jesam, dakle, samo jedan od suradnika, da nisam ušao u sami materijal, dakle, tako detaljno, dakle, kao takav mi nije poznat. Međutim, u određenim preporukama, preporuka je napose kada se raspisuje određeni javni natječaj, kada se ide u određene procedure, da je nužan jedan određeni supervizor koji bi trebao zapravo imenovati ured za korupciju. I također, dakle, na takav način vjerujem da bi stvari kao takve bez daljnjega, i ponavljam to ne samo ovdje nego na različitim mjestima i ulogama u kojima sam bio, na taj način vjerujem da bi se postavili dobri temelji, jer evo govorit ćemo o onom biblijskoj, kuća na pijesku je uskoro ruševina, a niko zapravo, evo, od ljudi koji su ostali ovdje, vjerujem, sa dobrom namjerom ne želi da područje i prostor kojim živimo bude ruševina, odnosno da se gradi i na pijesku. Imamo dovoljno kamena, samo ga treba upotrijebiti.